Dakle, mi ti volimo igrati igrice s našim gostima. Ti ćeš dobro proći. Da, neki ne prođu. Dobro, ti ćeš dobro proći. Igrat ćemo igru Ne zaboravi stihove. I onda... Što? Ja sam loš sa stihovima. A to svi kažu. Što ne slušate vi? Ono? Ja sam melodiozan tip. A onda ti možeš la-la-la. Može i tako. Ajde. Ali potrudi se ako možeš, inače kazna slijedi. Može. Ako ne znaš. Prva pjesma. Znala sam da ćemo se sve vidjeti. Zašto radiš slona od mene? On je cijele noći bio kraj tebe. Trudio se, ali mu baš ne ide. Da, Dine Dvornik, ne, i gurao je tamo gdje ne smije. Na. Sad ti je žao što nisi, ja znao te. Samo žao. Ajde. Cilega života, moje tijelo je bez nje, kad cviće bez vode. Cilega života. Evo, bi išlo u nedogled. Ajmo, joj, ova mi se tak sviđa. Ajde, treću. Ja bih htjela biti tam, majca na tebi, da te imam, da si moj, da me nosiš na sebi. Ja bih htjela biti tam. Sa stola. Da, a vidiš, znaš. A nisi znao ono... A ne mogu sve znati. A dobro, to je istina.